Još uvijek traje borba za ostanak u prvoj HNL, a i za Europu, gdje će Istra i Varaždin vjerojatno biti najveći konkurenti Rijeci i Osijeku, dok za Lokomotivu možemo reći da je lagano posustala, a od Slaven Belupa nikad ne znamo što možemo očekivati. No bez obzira tko uhvati Europu, od ove sezone nije više toliko nebitno hoće li preostali prvoligaši završiti na petom ili devetom mjestu. Zašto? Zato jer je na snazi novi ugovor o TV prava i zato što je razlika između petog i devetog mjesta oko 215 tisuća eura. Možda vam se ta cifra čini mala u nekim europskim okvirima, ali to je oko 1,5 milijuna kuna koliko je jedan Šibenik na primjer potrošio na troškove organiziranja svih domaćih utakmica u 2022. godini. U današnjem videu saznat ćete koliko će koji klub od TV prava zaraditi kešolovila na kraju sezone, pa razvalite jedan like, pretplatite se na kanal ako već niste i ako ste punoljetni udarate planaru, možete posjetiti admiral.hr, uzeti 20 eura free beta dobrodošlice i provjeriti koliko dobre koeficijente, bogatu ponudu i zanimljive promocije Admiralček redovito priprema svojim vjernim igračima. Pozdrav Lažovi! Od ove sezone na snazi je novi ugovor o TV pravima na prenos utakmica pod ingerencijom HNS-a koji se odnosi na domaća nogometna, futsal i ženska natjecanja. Odlučeno je kako će prvoligašima pripasti oko 85%, odnosno približno 70 milijuna kuna, dok će se ostatak dijeliti drugoligašima, ženskom nogometu, futsalu i svim ostalima koji su bili obuhvaćeni prodajom prava. Bez obzira na kojem mjestu klub završio prvoj HNL, svaki će dobiti 500 tisuća eura, a ostalo onda ovisi o plasmanu, pa će prvak dobiti dodatnih 17% od ukupnih primanja iz TV ugovora, drugoplasirani 15%, trećeplasirani 13% itd. Ali da bi cijela priča zanimljivija, ajmo mi krenuti po redu, onako kako klubovi stoje momentalno na tablici prve HNL, pa krećemo sa Šibenikom. Vjerujem da znate kako su svi prvoligaši obavezni objaviti financijsko izvješće da bude javno dostupno svima na uvid, pa sam tako proguglao malo što se tiče Šibenika i ako sam našao dobar podatak, piše da je Šibenik prošle godine, dakle 2022. bio 14,4 milijuna kuna u minusu, a kao zadnje plasirani, ako će se to dogoditi, od TV prava bi dobio 645 tisuća eura, što je kad preračunamo u kune 4,8 milijuna kuna, što je onda i trećina tog minusa ostvarenog prošle godine, tako da možemo reći da ove cifre od TV prava nisu sad, ne znam šta, totalno su neusporedivo sa nekim ligama petice, ali opet za naše klubove ipak barem nešto znači i barem će malo olakšati većini naših prvoligaša da se financijski, ajmo reći, stabiliziraju. To naravno neće biti dovoljno da svi oni ne budu i dalje primorani prodavati svoje najmlađe i najveće talente kako bi preživjeli, ali za sad jednostavno takva nam je sudbina što se tiče domaćeg nogometa. Hrvatski nogometni klub Gorica prošlu godinu poslovala je u plusu i to 13,3 milijuna kuna, a i godinu prije imali su plus od 6,5 milijuna kuna, što nam govori da su financijski dosta stabilni. A ako na kraju i završe na devetom mjestu i osiguraju opstanak u prvoj HNL, od TV prava dobit će 690 tisuća eura, što bi pretvoreno u kune bilo još 5,1 milijun kuna, što će im sigurno jako dobro doći, ako ništa drugo onda u ljetnom prelaznom roku kada će možda moći dovesti jednog kvalitetnog igrača više nego prošle sezone. Na osmom mjestu je Lokomotiva, a da vam budem iskren, ne znam jesam li dobro shvatio ovaj njihov financijski izvještaj, jer malo je komplicirano. Znači imamo tu neku stavku na kojoj pišu prihodi 10,6 milijuna kuna, pa onda imamo ukupno poslovni rashodi bez registracije igrača minus 35,6 milijuna kuna i onda na kraju poslovni rezultat bez registracije igrača minus 25 milijuna kuna, pa pretpostavljam da kad se od ovih 35 oduzme 10 prihoda, da dobijemo tu cifru od minus 25 milijuna kuna, gdje još moramo dodati 780 tisuća eura od TV prava, što bi bilo oko 5,8 milijuna kuna. Ispada da im to neće baš previše pomoć, ali s obzirom da su sigurno sad u planu prodaje Kača Vende, Stojkovića, Goričana, prodan je Aliju, to će sve vjerojatno ući u ovu 2023. godinu, ne vjerujem da će Lokomotiva imati nekih velikih financijskih problema u budućnosti. Na sedmom mjestu nalazi se Slaven Belupo,
čije financijsko izvješće kaže za prošlu godinu da su poslovali u minusu 3 milijuna kuna, godinu prije toga, znači 2021. bili su u plusu 488 tisuća, a od TV prava će dobiti, ako zadrže ovo sedmo mjesto do kraja, 825 tisuća eura, što je kad pomnožimo sa 7,5 i dobijemo kune, 6,1 milijun kuna, čime bi i pokrili taj prošlogodišnji gubitak i još bi im ostalo 3 milije kuna za, ne znam, odojka, janjetinu, čevapa, mladog luka, kajmaka, ne znam, čega god si požele. Za vegetarijance? Vegetarijance. Što je to? Da malo proslave sezonu u kojoj se, recimo, nisu borili za opstanak, a imali su mogućnost i dohvatiti Europu. Mislim, još uvijek postoji ta mogućnost, ali o tom potom, vidjet ćemo još što će se događati u posljednja tri kola. Na šestom mjestu Varaždin, vidiš kako je kod njih lijepo piše. Dobit, gubitak u zagradi, poslije oporezivanja. Znači, podatak za 2021. je u zagradi, poslovali su u minusu 838 tisuća kuna, godinu prije bili su u plusu 1 670 000 kuna, a od TV prava dobit će 870 tisuća eura ili 6,5 milijuna kuna, što znači da će pokriti sve dugove iz prošle godine i još će im ostati, ne za čevape, ostat će im da mogu vrtit vola na ražnji. Ne idete mesne, kako na noga stojite? Na petom mjestu Istra, kod njih isto fino, lijepo, transparentno piše dobit, gubitak. Znači 2021. su bili u minusu 7,5 milijuna kuna, 2022. minus 21, skoro 22 milijuna kuna. Što znači ako zadrže to peto mjesto i dobio TV prava 915 tisuća eura ili 6,8 milijuna kuna, da će im to jako dobro doći. Iako vjerujem da je kod njih situacija dosta komplicirana, pošto je tu u igri Alaves kao većinski vlasnik i ko zna kakve su tamo situacije, koji su igrači posuđeni, koji će preći u vlasništvo Istre, koji će se vraćati tamo, koji će biti prodani pa će tu otržiti od tih igrača Istra neku lovu, ne znam, stvarno ne ulazim u to, ali bilo bi stvarno zanimljivo malo prekopati po svemu tome i možda napraviti jedan poseban video o toj njihovoj financijskoj konstrukciji. Idemo na četvrto mjesto, na kojem se nalazi Osijek, koji nije mogao skenirati to poslovno izvješće ravno nego ovako u kosu, ali ako ništa drugo, isto je dosta transparentno, kaže u 2021. radili su minus od 4,6 milijuna kuna, u 2022. minus od 8 milijuna kuna, a radili smo nedavno video o tome kako je većina Osijekovih prihoda dolazi od sponzorstava, znači taj minus od 8 milijuna kuna je kikiriki kad imaš tako jake investitore, ali opet dobit će od TV prava, ako zadrže to četvrto mjesto, oko milijun eura, što je 7,5 milijuna kuna, tako da su praktički time pokrili dug iz prošle godine. Iako svi ti dugovi sad koje ja čitam, možemo reći da je to sve onako na papiru, jer neke stvari su knjižene u prošloj godini, neke će se knjižiti, recimo neki transfer će biti ostavljen da se knjiži u 2023. Tako da dosta tih minusa je, možemo reći, i možda čak i fiktivno i ne odražavaju pravo stanje, momentalno stanje u klubu, bilo kojem do sada kojeg smo pročitali, ali ne možemo stvarno ići u neke dubioze i trošiti previše vremena uzalud, jer kad bi išli baš sve češtati, opet ne bi došli do nikakvih zaključaka, dokle god ne bi imali nekog čovjeka u klubu da nam kaže, e, točno ovako stoje stvari. Na trećem mjestu je Rijeka, za koju nisam uspio naći pravi izvještaj da je javno objavljen, ne znam da li zato što sam nesposoban ili jednostavno oni ga nisu objavili na svojim stranicama, ali sam našao jedan članak u Nacionalu iz 13.4.2023. koji kaže HNK Rijeka u 2022. poslovala je s gubitkom od skoro 40 milijuna kuna, pa ako tome dodamo za treće mjesto ovu nagradu od TV prava 1 i 50 tisuća eura, što je opet oko 7,5 milija kuna, što im neće baš previše pomoći, ali kad uzmemo u obzir da na sad slijede veliki transferi gdje će vjerojatno samo od prodaje Frigana zaraditi 4 milije eura, gdje su još ostali igrači, vjerujem da će Mišković i ove sezone uspjeti zatvoriti, to jest ove godine, financijsku konstrukciju i da tu neće biti previše problema, jer Rijeka ne troši na transfere igrača, ne znam kakvu lovu, orijentirali su se prije svega na omladinski pogon i to će im garantirati u budućnosti financijsku sigurnost. Mislim, definitivno hoće, samo pitanje što će opet napraviti u Europi sad kad prodaje 2-3 igrača, ali dobro, to je opet neka druga tema o kojoj smo već pričali, a i pričat ćemo u budućnosti kad počne ljetni prelazni rok, pa kad vidimo hoće li opet uslijediti totalna rasprodaja kao i prošle sezone. Na drugom mjestu je Hajduk,
u čijem financijskom izvješću piše da je 2021. završio u minusu od 26,7 milijuna kuna, a 2022. u plusu 7,1 milijun kuna, a od TV prava će dobiti 1 141 tisuću eura, što je preračunato u kune 8,5 milijuna kuna. I jedva čekamo da vidimo na što će Nikoličius i Jako Bušić potrošiti lovu u ovom ljetnom prelaznom roku, kada bi se Hajduk trebao pojačati i stisnuti još više gas da pokuša u novoj sezoni Dinamu preoteti naslov prvaka. I na kraju Dinamo, koji je prošlu godinu završio sa 7,3 milijuna kuna minusa, od TV prava će dobiti 1 231 000 eura, što je 9,2 milijuna kuna, što je u stvari kikiriki za Dinamo, jer mu se godišnji budžet kreće oko 50 milijuna eura, što je stvarno boleština za naše pojmove. To je nešto na čemu će sad vjerojatno nova, ako možemo nazvati to, novu upravu Dinama raditi da pokuša smanjiti te troškove, ali o tom potom. Bit će to jedna od tema naših budućih videa, ali sad na samom kraju evo možemo pogledati cijelu listu od 10. do 1. mjesta koliko ko dobija od TV prava u sljedećih, ne znam na koliko smo potpisali, na 10 godina ili na 5 godina, na koliko je bilo. Znači svako dobije pola milje u startu bez obzira na kojem će mjestu završiti, a onda se dodaje na kraju sezone još ostatak love, pa ispada da ti nije svejedno hoćeš završiti 5. ili 9. jer razlika je 225 tisuća eura, ne čini se ovak nešto previše puno, ali opet nije to lova za bacit, pogotovo za nas obične smrtnike koji moraju raditi 15 godina da bi zaradili neki 200 tisuća eura, ali tako, dobro, ne znam, možda je vama tata direktor neke firme pa ste vi malo financijski potkovaniji od mene, ali ja se osobno ne bi bunio da mi neko dođe i kaže evo ti sad, zato što snimaš na YouTube, evo ti za TV prava 200 000 eura, kup, kaže sebi nešto, otiđi, ne smijem sad reklamirati nikoga, to je smijem, ali neću, nek plate reklamu. Uglavnom ekipa, hvala što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam je bio bar malo zanimljiv. Pročešljali smo ove financijske brojke TV prava, uživajte mi u ostatku dana i vidimo se sutra opet ako Bog da sa nekom novom temom. Do tada, lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, odinamo, ja ćemo se!